Ponovo ćemo slikom do Vašingtona gdje je naš Ivica Puljić. Ivice, koje su još poruke kandidatkinje demokrata za predsjednicu SAD-a i kako je ova stranka primila poraz na izborima? Pa mislim da je njena najvažnija poruka ta što je rekla, mi ne dugujemo lojalnost stranci ili predsjedniku, nego ustavu, ili to poziv svim Amerikancima bilo koje političke ili ideološke pripadnosti da shvate da su Sjedinjene Američke Države mnogo važnije od stranke ili neke pojedinačne politike, i tu su uglavnom reakcije pozitivne. Naravno, opet ideološka podjela, ali ovo je jedna prilika, ona je sada pružila ruku, ona je otvorila jedan proces za koji se nadaju, to barem vidimo u reakcijama mnogi, da će Trump shvatiti, da će on prihvatiti to da je ovo demokratska zemlja i da kada netko izgubi na izborima, onda on prizna poraz i čestita političkom suparniku, što on nije učinio 2020. i nije to učinio ni do dan danas. I ipak je predsjednik Biden pozvao danas, nazvao danas Donalda Trumpa, čestitao mu i pozvao ga u Bijelu kuću da razgovaraju o mirnom prijenosu ovlasti. Dakle, to jeste demokracija. I sad se mnogi pitaju hoće li Donald Trump uopće to moći prihvatiti. Dakle, to su temeljne poruke koje smo čuli od Kamale Harris i predsjednika Bidena danas, koji će se inače sutra obratiti američkoj naciji oko ovih izbora i oko budućnosti Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, je li ovo prilika za pomirenje dvije ideologije, za pomirenje američkih građana? Je li ovo prilika i poruka da Trump shvati da demokracija mora funkcionirati? Amerika pamti i govor Johna McCaina iz 2008. kada se on zahvalio Baracku Obami koji je ga i pobijedio na izborima i kada je na neki način ujedinio Ameriku, i možda bi ovo mogao biti taj trenutak, jer govor Kamale Harris je bio kratak, ali rekao bih vrlo efektan. I ona nije zatvorila vrata, za razliku od McCaina 2008. da neku moguću političku karijeru opet se možda neće kandidirati, odnosno da se hoće kandidirati za predsjednicu. Njoj je 60 godine, dakle, biološki ona je u najboljim političkim godinama. I za kraj vidimo da mnogo ljudi u Americi sada shvaća i razumije, po njihovom mišljenju, dakle oni koji nisu glasali za demokratsku stranku i gospođu Harris, da je demokratska stranka stranka liberalne obrazovane elite za većinu Amerikanaca koja se ne bavi pravim prioritetima i da su to vodeći uzroci zašto je Kamala Harris izgubila. Kako su se ti ljudi koji ne spadaju, dakle, u tu liberalno obrazovanu elitu uspjeli povezati ili osloniti na Donalda Trumpa, mislim da će ostati vječna tajna.